Nakon godine izbivanja na gat Karoline Riječke vratilo se klizalište. Bit će otvoreno svakoga dana od 9 ujutro do 22 sata. A za građane Rijeke ćemo u terminu od 14 do 22 sata ili tako ponuditi klizalište po cijeni od 20 kuna ovoga po satu, klizaljke 10 kuna po satu. Od 21 do 22 sata na večer tako ćemo organizirati školu klizanja za odrasle. Tijekom prošlih 7 godina oko 8000 djece napravilo prve klizačke korake. Tako se i ove godine nastavlja sa školom klizanja, ali i školom hokeja. Svakako vidi da je djeci pružio kroz ovih punih 7 godina organizacije da su naučili osnove tehnike klizanja, da su djeca bila zadovoljna, da su bili zadovoljni i roditelji. Do 9. siječnja, dok će gat Karoline Riječke biti ledan, održat će se i doček nove godine uz grupu Kolaž, izbor za mis leda, kao i niz ostalih zabavnih manifestacija.